Šimun i Olga su se zaručili. Da. Kad si za to saznala? Evo, malo prije sam bila kod njih. Saznala iz prve ruke. Wow. Marta neće znati što ju je snašlo. Šimon i Olga zaručili su se. Da. Istina je. Kad si to saznala? Evo, doslovno malo prije. Bila sam kod njih, sjedila tamo u dnevnoj sobi kad su mi to rekli. Saznala sam iz prve ruke. Nema tračeva, nema nagađanja, rekla mi je Olga osobno, s onim svojim hladnim osmijehom. Vau! Svaka čast! Mislim, stvarno, neka im je sretno, ali, što sad s Martom? Gdje je ona u toj cijeloj priči? Što radiš to, Mila? Pa, odlučila sam. Biću vjeroučiteljica. Vjeroučiteljica? Otkud ti sad ta ideja? Pa, na tatinom vjenčanju. Tad mi je palo na pamet. Čekaj. Kako ti uopće znaš za tatino vjenčanje? Mila, ljubavi. Nježno, evo, napravio sam ti sok. Dođi, sjedni malo. Možemo pričati o svemu, ali polako. S uzdahom, ja sam se jučer izlajala. Oko vaših zaruka. Nisam mogla šutjeti, puklo je iz mene. Ti si rekla? Da, slučajno, ali rekla sam. Znam da nije moje, ali izletjelo mi je. Moja klijentica je, nakon tog razgovora, dobro razmislila. I došla je do zaključka da u dogovoru o skrbništvu ipak postoje neka, kako da kažem, neka problematična mjesta. Problematična mjesta? Zar nismo već sve dogovorili, pismeno, jasno? Da, ali sad gospođa Novak inzistira na punom skrbništvu. Potpuno. Bez kompromisa.